Hej, evo Lule! Bok, Lula! O, baš me zanima što traži. Jako je uzbuđena, zar ne? O, vidite, mjehurići! To je Lula čekala. Pazi, Lula, mogla bi ga probušiti. Ojoj, mjehuriće je lako probušiti, Lula. Iznad tebe je, Lula, brzo! Znate, tamo gdje ima mjehurića, tamo mora biti i netko tko ih radi. Zna li netko od vas tko radi te mjehuriće? Pokojo! O, da! Vidite, evo Pokoja i Eli. Bok, Pokojo! Bok, Eli! Bok! Dakle, vi radite mjehuriće? Mehurići! Pokojo, možeš li nam pokazati kako ih radiš? Znači, umočiš štapić u sapunicu, zatim puhneš kako bi napravio mjehurić. Pa to je divno! Mehurići! Eli želi raditi mjehuriće? O, zar nisu mjehurići divni? Koji mjehurić! Bravo, Eli! Mehurići! Ha-ha! Ma vidi ti to! O, samo malo vas dvoje. Ojoj, baš smo se lijepo zabavljali. Pogledajte jadnu Lulu, još uvijek se želi igrati s mjehurićima. Pokojo, možeš li nam napraviti mjehurić za Lulu? Nema mehurića. A ti, Eli, jedan mjehurić za Lulu? Mislim da Luli nedostaju mjehurići. Baš šteta što nema više mjehurića, zar ne? Nema smisla, Pokojo ne može napraviti mjehuriće za Lulu, a ne može ni Eli.
Da vidimo. Pokojo ne može napraviti mjehuriće bez sapunice, a Eli ne može napraviti mjehuriće bez štapića. Može li netko od vas pomoći Pokoju i Eli da naprave još mjehurića? Udružiti! Trebaju se udružiti. Udružiti? Pa to je odlična ideja. Ovako je već puno bolje. Mehurići! Bravo, Pokojo i Eli. Udružili ste se i zajedno radite mjehuriće za Lulu. Izgleda da je zabavnije igrati se s prijateljima kada se udružite. Haha, pitajte Lulu! Hurra za Pokoja, za Eli i za Lulu! Bok, vidimo se uskoro!